ove godine otvaramo dvije nove zone. Jedna je gastrozona, jedna će biti posvećena zelenom i zdravom. Zeleni i održivi turizam je nešto što je trenutno prioritet i Europske unije, a i nacionalne strategije razvoja održivog turizma. Veliki naglasak će se staviti na zeleno, održivo i digitalno. Tako da mi okrećemo Špancir Fest i tom smjeru, pokušavamo biti što zeleniji, tako da ćemo se i sa tim stvarima u budućnosti nešto malo više baviti, ali u svakom slučaju mislim da će ovaj Špancir Fest biti iznimno dobar. Ljudi su i dalje željni zabave, to možemo vidjeti po ovim manifestacijama koje su u tijeku, iznimno su dobro posjećene, ljudima fali druženja, bili smo godinu i pol zapravo zatvoreni, nismo se družili, pa nekako imam osjećaj da sad svi to žele nadoknaditi i mislim da ćemo ove godine se ponovno vratiti na brojku o posjećenosti na ono iz 2019. 300 tisuća posjetitelja, prošle godine smo imali nešto između 230 i 235 tisuća, to je uvijek tako teško procijeniti, ali nadam se da ćemo ove godine na Španciru opet biti na razini 2019. ako ne i bolje.